Na društvenim mrežima i na YouTube-u u komentar sekciji nam pristiže veliki broj pitanja da li se u ovom trenutku isplati majnovanje grafičnom karticom ukoliko imate jednu grafičnu karticu u vašem računaru i ono hoćete casual da majnujete neku kriptovalutu. E pa upravo na to pitanje ću vam odgovoriti u ovom klipu. Dok ne pređemo na sam video, imamo poruku sponzora. Website YouTube je ovog meseca odlučio da podrži naš rad sjajnom promocijom za nabavku legalnog softvera. U njihovom širokom asortimanu se nalazi i Windows 10 retail ključ koga možete kupiti za 10 evra uz STR24 kupon. Ovde nije reč o OEM verziji već o punokrvnom Windowsu čija licenca ostaje i nakon promene hardvera. Kako je ovo poslednja verzija Windowsa, 10 evra za ključ koji doživotno možete koristiti je jako smešna cifra, pa eto odličnog načina da počastite sebe ili nekog bližnjeg. Neću previše da zalazim o kriptovalutama ni miningu zato što sam iz te priče iskočio pre možda godinu i po ili dve, tako da se za mene u ovom trenutku ne isplati da se kupuje mašina za mining. Ali za vas, ukoliko imate jednu grafičnu karticu u vašem računaru, kao što je ovaj PC ovde, danas ćemo pričati o tome kako, na koji način i koliko možete zaraditi minovanjem GTX 1060 od 6 GB koja trenutno košta, verovali ili ne, celih 300 evra. Sada se postavljamo glavno pitanje da li se stvarno isplati kupiti GTX 1060 od 6 GB za 300 evra u ovom trenutku. Sa tačke gaminga apsolutno ne, zato što ste pre par meseci ovu kartu mogli da kupite za 100 do 150 evra i to je bila sasvim korektna cena u zavisnosti od verzije, tačnije tipa memorije i količine memorije i njene edicije. Tako da 3 GB verziju kartu ste mogli da kupite za nekih 80 do 120 evra, dok ste 6 GB kartu mogli da kupite između 120 i 150 evra i tu pričamo o najboljim edicijama GTX 1060 karte. I tada je cena bila apsolutno fenomenalna. Sada znate da na kanalu imamo jedan serijal koji se zove testiranje polovnih grafičkih kartica u ovoj godini, ali kako je ova godina na polovini i nemamo neke AAA naslove, a sa druge strane grafičke kartice su enormno visoke, tačnije cena grafičke kartice je enormno visoka, jer nemate preporuku od mene da kupite GTX 1060 od 6 GB za 300 evra i nikada nećete imati zato što će ovom ludilu, mining ludilu i kripto ludilu uskoro dođe kraj. Neka moja procena jeste najviše mesec dana i neki krajnji datum jeste sredina juna. Prvo sam mislio da će ovo kripto ludilo se završi do maja, znači negde sredinom maja, ali vidim da još traje, da Ethereum skače i ovo je pravi trenutak da odradim ovaj klip da li se isplati majnovanje GTX 1060 grafičku kartu. Ukoliko ste baš rešili da kupite GTX 1060 od 6 GB po ceni od 300 evra, što vam opet ponavljam nikako ne preporučujem jer stvarno mislim da će ovo mining ludilo uskoro doći kraj, ne samo mining i kriptu. Sa druge strane, ukoliko imate GTX 1060 kartu od 6 GB i hoćete da minujete sa njom, morate znati par stvari. Prva stvar jeste kako minujete. Možete minovati na dva načina koliko sam ja upoznat, to je bar bilo validno pre godinu dana kada sam ja koristio neke grafičke kartice za mining. To znači da vi možete minovati tako što pustite jedan softver koji se zove NiceHash. Kako taj softver pustite, on će vam dnevno donositi određenu količinu Bitcoina. Tačnije, vi vašu grafičku kartu uposlite NiceHash softverom koji vašu grafičku kartu uposli, tačnije dodelio neki posao i vi za uzvrat dobijete Bitcoin. Ali ova grafička karta ne minuje Bitcoin, već NiceHash provaljuje koji je najbolji algoritam u tom trenutku za minovanje, a vi kao reward, tačnije kao nagradu dobijate Bitcoin. Ovo je najjednostavnija metoda i video sam da je Dule Kamionđa juče ili prekjuče pravio klip o NiceHashu, tako da ću staviti link ovde, stavit ću link u deskripciji i stavit ću kao pinovan komentar kako biste mogli da vidite kako se minuje sa NiceHashom. Kao što sam rekao, to je najjednostavniji način, ali kod najjednostavnosti uvijek postoji jedna caka, to je da sam NiceHash softver uzima neki procenat i vi zapravo nećete dobiti 100% profita, nego će dobiti neki određeni procenat koji jeste visok, ali opet, kao što sam rekao, NiceHash uzima određeni procenat. Druga metoda jeste malo teža, ali ne toliko teška, zato što su u 2021. godini mining toliko uprostili. Pre ste morali sami da pišete neke kodove, da unosite adrese, da unosite parametre, da unosite određene poolove i da tražite najisplativiji pool za vašu grafičku karticu, tačnije u ovom trenutku koji je najisplativiji pool. Danas imate jedan program, tačnije jedan batch file, u kome treba samo da unesete vašu adresu, ne vašu kuću adresu, već adresu vašeg voleta za valutu koju želite da kopate. Pa kako sam malo pre rekao, da je trenutno za GTX 1060 od 6 GB najisplativiji coin da se kopa jeste Ethereum. Vi jednostavno samo unesete adresu za vaš Ethereum i kada dostigne određeni limit, sa tog pula će na vašu adresu biti prebačen određeni broj Ethereuma i u suštini to je to. Ono što u suštini radite minovanjem jeste da vi pozajmljujete igračku kartu za održavanje mreže i izvršavanje transakcija. Pa tako recimo kopate Ethereum, to znači da vi održavate Ethereum mrežu, učestvujete u toj Ethereum mreži i izvršavate određeni broj transakcija. Sada se pitate kako da vidim koliko donosi određena grafička kartica profita prilikom minovanja. E za to postoji jedan sajt koji se zove WhatToMine i on prikaže bukvalno sve. Istina je da se nekada ne nalaze najprofitabilnije valute na WhatToMine sajtu, ali na WhatToMine sajtu se nalaze valute koje su jako popularne i jako dobre. Ono što vam WhatToMine prikazuje, ako unesete recimo jednu grafičku kartu, to je GTX 1060 od 6 GB, unesete količinu 1, on će vam prikazati koliko ta grafička karta donosi heša i kao što možete da vidite, ta grafička karta donosi 22 mega heša po sekundi. Ali zapravo to vama ništa ne znači. Ono što vama znači jeste koliko ta grafička karta donosi Ethereuma, u drugoj koloni piše koliko donosi Ethereuma, a u drugoj koloni vam piše koliko taj Ethereum vredi u ovom trenutku i ispod možete vidjeti isto još jednu cifru, a to je čist profit ukoliko se oduzme struja. Sad ako dajem da je kartica, postoji nešto što se zove promjena BIOS-a gde vi možete staviti određeni BIOS, tačnije modifikujte BIOS i te strepove, modifikujte kako bi ta grafička kartica radila što bolje i bacala što više megaheša. Naravno, ta grafička nije pogodna za gaming, već samo za mining. Isto tako postojali su određeni drajveri za Windows operativni sistem kod AMD grafička kartica koje grafičkim karticama daju stabilnost i veći megahash, ali kod Nvidia ne postoji ni modovanje BIOS-a ni neki specijalni drajveri. Ono što je potrebno kod Ethereum minovanja jeste da spustite clock čipa što je više moguće do stabilnosti grafičke karte, a sa druge strane da podignete memorijski clock što više također do stabilnosti grafičke karte. Za ovo je potrebno malo da se igrate, ali kao krajnji rezultat vidjet ćete da su temperature između 5 do 10 stepeni niže, sa druge strane imat ćete veći megahash, ali isto tako temperatura memorije bit će nešto više. I da, kao krajnji cilj jeste da ćete spustiti potrošnju GTX 1060 karte od 6 GB za nekih 10%, što znači više novca za vas. Sada koliko karta donosi u miningu? U trenutku pisanja ove recenzije karta donosi između $3,5 pa sve do $4, ne računajući struju, pošto karta stvarno malo troši, 100 W i nije neki potrošač, tako da ćete potrošiti veoma malo za struju, možda nekih, ne kažemo, $500 i zato to nećemo uzeti u obzir. Znači da vi ukoliko pustite jednu GTX 1060 od 6 GB da minuje, možete zaraditi oko €100 mesečno, ali pod uslovom da ta grafička karta je podešna kako treba, da ne izbaca nikakvu grešku i sa druge strane da vam radi 24/7. Ali naravno, ukoliko imate jednu grafičku kartu, jedan PC, ta grafička karta je nemoguće da radi 24/7 jer ćete nekih 8 do 10 sati vi sediti za PC-em, što smanjuje sam profit, ali znači da ćete zaraditi nekih €70 ukoliko sedite na PC 8 sati, a minujete oko 16 sati. I to stvarno ne izgleda loše, €70 sa nekom kartu koju ste već kupili po ceni od €120 pre nekoliko meseci i izgleda stvarno fenomenalno. Ukoliko ste minovali već unazad nekih 2-3 meseca, vi ste ovu kartu višestruko isplatili. Ali ako planirate da kupite u ovom trenutku GTX 1060 da minujete i da se igrate, pa jednostavno mislim da ne računate ni nekakve profite jer kao što sam rekao, ove cene možda se upolove samo za nekoliko dana ukoliko krene bullrun kraju. Ovo nije savjet za kupovinu grafičke kartice da minujete, ovo nije savjet da kupite u ovom trenutku grafičku karticu po ceni od €300, jednostavno hteo sam samo da vam prikažem koliko jednom grafičkom karticom, primjer radi 1060 od 6 GB, možete zaraditi minovanjem, a to je nekih €70 pa do €120 u zavisnosti koliko vi koristite vaš račun. Ukoliko želite da minujete, zaradit će ova karta €120 na mesečnom nivou. Ali kao što sam rekao, ovo nije savjet, niti vam preporučujem da kupite grafičku karticu, sve to izgleda fenomenalno. Daćete €300 za karticu, ona će minjavati €120, ali ukoliko se održi ovaj nivo. Vi ovu karticu možete zapravo isplatiti za 10 dana, ukoliko krene Ethereum ili coin koji ste kopali na gore višestruko, ali ukoliko krene na dole, vi ovu grafičku karticu možete kasnije koristiti samo za gaming. I stvarno, evo, čekam da se ovo ludilo završi i da kupimo neke 3080, 3070 karte džabaleska. E sad, postavlja se ono pitanje, kupili ste polovnu grafičku kartu, pustili ste da minuje ona crkne, šta ćete onda? Pa nemate garanciju, nemate ništa, jednostavno možda je bacite u moralu. S S jedne strane se šalim, ali sa druge strane se ne šalim, zato što ukoliko karta nema garanciju, čak i da imate garanciju na ovu kartu, na bilo koju kartu, vi nećete dobiti zamensku kartu i potencijalno vaš PC ostaje bez grafičke karte. Nešto oni neće da daju grafičku kartu, nešto oni više vole nozdan vrata nego što jednostavno grafička kartica nema u ponudi, ali ukoliko kupujete polovu grafičku karticu, vi nemate nikakvu garanciju. Tako da društvo, da li imate savjet za minovanje, pa ono, na vašu želju i na vašu radost, ukoliko hoćete probajte, ukoliko nećete, nemojte, nećete ništa ni dobiti, nećete ništa ni izgubiti, zato što će, kao što sam rekao, ovo mining ludilo uskoro doći kraj, jer stvarno ovo je ne neisplativo, nego je previše isplativo da je toliko nezamislivo. Tako da, znate o čemu priča, ko god je u kriptu, znate koliko su dobre cene, neki coin su skakali po 20-30 puta, neki ljudi su za nedelju dana profitirali čak i milione, tako da ovi bajci uskoro dolazi kraj i budete spremni na to i zato je moj savjet, generalni savjet, da ne kupujete grafičku kartu, da ne kupujete rigove, već da jednostavno sačekate, mislim i da skočiš dva puta. To je dva puta. Ali ako mi sačekamo da padne to 90%, pa kupimo opet i sačekamo sledeći bull run, mi ćemo daleko više biti u profitu sa manje rizika za vaš novac. Tako drugari, ovo nije savjet, ovo je jednostavno neko moje mišljenje, neko moje razmišljenje, ne morate me poslušate, mislim i nećete me poslušate, tako da što se tiče grafičke kartice, koliko imate možete pustiti za mining, ne morate, ali isto tako pazite da vam grafička karta ne crkne i nemojte terati do kraja, pustite ima malo lufta i da temperature budu što hladnije. To je to drugari, a mi se vidimo i čujemo nekom narednom prilikom. Ćao!